Dobro došli u Super Games. Danas ćemo igrati GTA 5. Došao je novi DLC, novi update. Nešto gotovo, ne znam, nisam ni ja zapamtio. Pa evo idemo vam malo pokazati što je došlo. Počet ćemo s avionima. Kao što vidite ovdje su ova dva, jedan heli i avion od 10 milijuna dolara, vidite. Zlatan je i s druge strane helikopter koji dođe 5 milijuna 150 tisuća dolara. Također je isto vrlo dobar. Ali sad idemo vam pokazati aute. Došla su 4 nova auta. Pegasi Osiris 1.950 tisuća dolara. Kao što vidite najskuplji od svih njih. Drugi po redu je neki Benefactor, neki izgleda malo stariji. Vrata mu se zbilja otvaraju dobro. A treći ovdje je Albani 195 tisuća, on je najjeftiniji od svih. I zadnji koji ćemo vam pokazati je Enus. Košta 845 tisuća dolara. Stanu dvije osobe kao i u svim ovim ostalim autima. I to je bilo sve od ovih auti, a sada vam imamo pokazati što je došlo novo od odjeće. Evo ga, stigli smo u prodavaonicu. Kao što vidite, pokazat ću vam komplete. Da, znači ovi. Veoma su skupi, vrlo. Ovaj vidite dođe 58 tisuća dolara. Ovo su zbilja skupa odjela iz ovog update-a. Ali vrlo su i dobra. Kako za koji ukus, kako ko voli. To je bilo sve. I ćemo vam sad pokazati malo pojedinačno. Ne. Evo ga. Ja sam već kupio ovu jednu majicu, ali ne znam baš koliko se primijeti. Namjerno sam da bude zlatno s lančićem. Ali evo, možemo kupiti neku drugu. Premda nisu baš nešto previše obećavajuće sve ove, ali dobre su. Vidite, ova odjela malo su i smiješna. I to je sve bilo od odjela. Idemo još samo pogledati puške. I to bi bilo sve od ovog DLC-a. Pokazat ćemo vam malo snimati misije. Bit ćemo sad aktivni, počinje ljeto. Imat ćemo više slobodnog vremena. Sad dosta nismo snimali, nismo baš bili pri vremenu i pri konzolama. Ali sad ćemo to biti preko cijelog ljeta, tako da nas pratite. Evo ga, sva sreća, tu je blizu oružarna. Evo ga, kao i uvijek ovaj čelo ovdje. Evo, koliko sam ja primijetio, samo se ovdje nalazi nekoliko novih puški. Nisam siguran da li je to od kuda počinju. Mislim da je ova nova. Dosta dobra, košta 13 tisuća dolara. I ova također, a ova 12 tisuća, mada mislim da nije to nova. Ova je nova. Nju imam već. Ne sjećam se sad točno koliko sam ju platio. Vidite, ima i nastavke svakakve. I možete boju isto mijenjati. I to je mislim sve od ovog DLC-a. Nažalost maske nisu došle. Nema nikakvih novih maski. To smo išli gledat. Ali nije bilo nikakvih maski i to je bilo to za sada. Vidimo se u sljedećoj epizodi Super Gamesa.